Pozdrav i dobrodošli na moj kanal, danas ću vam pokazati kako radim lincere. Ovdje imam 320 g brašna, pola oštrog, pola glatkog. 220 g maslaca. 80 g šećera u prahu. 2 žumanjka. 20 g vanilin šećera. 10 g limun šećera. Ili umjesto njega možete naribat korice limuna. I dodajem pola žličice cimeta. To ću sve dobro izmijesit. Tijesto ću rasporediti u dvije prozirne vrećice i stavit ću da stoji u hladnjaku nekih pola sata. Na podlogu za valjanje tijesta ću posut malo brašna. I sad ću razvaljati tijesto. I sad ću izrezati zvijezdice sa kalupom. Pola zvijezdica će biti sa rupicom u sredini. Peć ću ih u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva oko 10 minuta. Razvaljat ću i drugu polovicu tijesta. I uz pomoć male čašice izrezujem okrugle oblike. Na pola njih isto radim rupice. I njih pečem u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva oko 10 minuta. Ovdje imam džem od marelice za okrugle lincere, a za zvijezdice ću koristiti pekmez od šljiva. Na komade bez rupice sam stavila mermeladu, a ove s rupicom posipam sa šećerom u prahu. I sad ću ih samo poklopiti.